ok, kad igra Hrvatska važnu utakmicu nogometa, tad moraš paziti šta govoriš, jer kad kažeš nešto nedvosmisleno, odmah dobiješ topove na Instagram, ubiću te, ono, ti nisi Hrvat, ti mrziš Hrvatsku. Jedan mi je poslao da sam plaćenik iz Beograda. Nakon utakmice Francuska, Njemačka. Nije igrala Hrvatska, buraz. Frajeri, to što sjećam, i Županje je bio. Igrala, i bio sam mladi, moja prva emisija, 2016. recimo. Jer igrali su Francuska i Njemačka, pojma nemam utakmicu koje faze. I on mi je postao, taj lik mi je poslao poruku da sam plaćenik iz Beograda, da sam navio za Francusku. Oh. Šta? Kako? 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 Kog briga ko će pobijediti, buraz?